Poruku za navijače Hrvatske rukometne reprezentacije, ona je omiljena reprezentacija među hrvatskim i navijačima i ljudima koji pa je, da, ne evo, prate toliko klupski rukomet, ali žive za taj sjećan nekad koloze. Ja se nadam da su navijači primijetili koliko Hrvatska teško bez njih igra, koliko nam treba ta emocija, koliko nam trebaju na tribinama i ja vjerujem da ćemo već u Francuskoj se vratiti u pravom izdanju i da ćemo biti onakvi kakvi ste nas navikli gledati. I hvala vam na podršci i znamo da će ona i u buduće neće izostati.